Nastavljamo onaj noćni razgovor Nikodema Isusa. Noćni razgovor u kojem smo vidjeli da Isus želi Nikodema i nas koji smo u mraku izvesti iz toga mraka, iz te tame, iz te noći u svjetlost. I Nikodem koji nije poznavatelj Božiji, koji je blizu, gospodinu i učitelji, toliko toga zna ipak ne poznaje jednu prevažnu stvar zapravo nešto što je određujuće za čovjeka njemu to sasvim je nejasno vidimo u ovom razgovoru da ga Isus poučava i to se isto tako može od odnositi i na nas puno toga mi možemo znati o Bogu puno toga možemo imati znanje o važnim stvarima ali jedna stvar određujuća stvar koja mi potpuno mijenja život, može biti potpuno izvan moje svijesti, da uopće o tome ne vodim računa, da sam daleko od toga, da mi to ništa ne znači, da ne znam o tome ništa, tako i nikodem. Isus dakle zna i vidi u njegovo srce da on to upravo ne poznaje i taj nauk, i tu uputu, i taj smjer, i tu istinu koju mu priopćava za spas njegove duše, možemo ju sažeti u, nekoliko riječi, a to je treba se na novo roditi iz vode i duha. Poznavati Boga, znimati znanje o njemu nije dovoljno. Poznavati puno stvari, imati u svijesti o Bogu nije dovoljno. Potrebno je dakle ono što Isus kaže novo rođenje, i tu smo negdje i stali u našem tumačenju i tražimo i potrebno nam je Božja milost da bi dalje ove redke tumačili u njegovom duhu kako on to hoće. I mi ne možemo Božju riječ ni drugačije razumjeti ispravno duboko da nam bude hrana bez duha. Jer je riječ duhovna duha od duha. Nije pisana samo perom nego je pisana duhom, zato je u tom duhu trebamo i tumačiti, razumjeti po Božijem duhu. Ali mi duha ne možemo kontrolirati. Zato nam to upravo pomaže te riječ da se duha ne da kontrolirati, da razumijemo nastavak ovog našeg tumačenja, osmi redak, gdje kaže vjetar puše gdje hoće, čuješ mu šum, a ne znaš odakle dolazi kamo ide, tako je i sa svakim koji je rođen od duha. To su osmom recu, redku riječi Isusove nakon što je rekao Nikodemu da se treba roditi iz vode i duha kako bi ušao u život, u kraljevstvo. Drugim riječima, Isus nam govori i Nikodemu i nama da bi se nanovo rodili, da bi iskusili uopće šta to znači, da bi se ostvario to, što on za nas hoće, taj ulazak u život, predovjet je da mi prestanemo kontrolirati svoj život. Vjetar je slika za duha. Grčka riječ vjetar i znači vjetar, ali i duh, dah. Mi vjetar ne možemo kontrolirati. Vjetrom ne možemo upravljati, uzeti ga u ruku. Mi vjetari ne vidimo, jer vidimo njegovo djelovanje negdje jedna uputa za to kako se kako doći do novog rođenja kako primiti tu milost često možemo upravo takvo pitanje čuti evo ovo su ti smjernice ovo ti je način kako ćeš primiti duha čini samo to radi to pa će ti bog doći pa će se dogoditi novo rođenje odnosno iskustvo duha iskustvo boga iskustješ ćeš boga vidjet ćeš, vidjet ćeš ga samo trebaš raditi to i to mi bi htjeli recepte Recept je taj da recepta nema. Nego imamo Božju riječ koju treba povjerovati. Mi Boga, dakle, ne možemo kontrolirati. I ne možemo se ni roditi, ni iskusti Boga, osim po tome prepuštanju. O tome ući u taj stav da se ja prepuštam kao da sam na jednom, kao da ležim na moru, kao da sam prepušten mor da me strujeta vodi gdje hoće, kako on hoće. I nama to teško pada jer mi želimo ljudi kontrolirati život. Želimo, imamo neko nagnuće kao da ćemo izgubiti, ako izgubimo kontrolu nad svojim životom, kao da će nam se poremetiti sve, kao da ćemo propasti. Bojimo se ispustiti život iz svojih ruku, i ne znamo što će se dogoditi ako se prepustimo ili ako se pustimo da Bog upravlja životom. Ali to je jedan preduvjet u biti za rođenje. I u tome smislu znamo čuti često one riječi pusti se, prepusti sve u Božje ruke i pritom uopće ne razumijeti što to zapravo znači prepustiti se, predati se. Evo to u prilike znači da shvatim i prihvatim u svome umu, u svom razumu, onda u svojoj volji, da ne mogu kontrolirati život, da ga ne trebamo kontrolirati, nego da želim, gospodine, tebi prepustiti da ti upravljaš mojim životom i onim stvarima u kojima ja možda ne bih htio. Želim da me ti vodiš. Treba postojati prihvaćanje slobodi te volje gospodinove da život dolazi iz njegove ruke vjetar puše gdje hoće čuješ mu šum a ne znaš odakle dolazi i kamo ide mi ako ne znamo ove bitne stvari odakle smo i kamo idemo mi smo u velikim problemima ako sami pokušamo dati odgovor na to pitanje odakle smo i kamo idemo bit ćemo u velikim problemima nama je potrebno za novo rođenje, za ulazak u Boži život, potrebno nam je poznavanje našeg korijena i cilja. Vidimo da se zapravo to novo rođenje ili preporođenje, ulazak u Boži život, i tiče tih dubokih egzistencijalnih pitanja. Odakle sam i kamo idem? Odakle dolazim koji je cilj svrha moga života? I mi vidimo samo nam duh Boži, Božja riječ, može dati najdublji odgovor. Tek kada prihvatim odgovor iz Božije ruke, ja na jedan način se na novo. Ja počinjem postojati na nov način, jer svaćam po duhu koji mi otvara to u mojoj nutrini, da ja dolazim iz dubine Božije. Da je moje porijeklo prije svega ne od mojih roditelja, nego da je moje porijeklo od moga roditelja pisano velikim slovom, a to je Bog. Samo Bog poznaje moj život. Samo On me zna u dubinu, jer ja dolazim iz njegove dubine, iz njegove zamisli. Samo me On otkao od vječnosti, zna što je htio sa mnom, s mojim životom i zna sve ovo što je od početka do kraja o meni zna s kojom me je svrhom stvorio odnosno kamo idem koji je cilj moga života odnosno ono što je utkao u moje biće kao glavni princip glavnu čežnju glavni smjer korijen koji traži njega koji traži život i onaj koji se kaže isus navora a koji je nanovo rođen tako je sa svakim koji je rođen od duha taj koji je rođen od duha to je upoznao Duh mu je to otkrio. Ali Duh nam otkriva i prije nego što na jedan način iskusimo tu puninu milosti. Prije nego što uronimo Boži život, to nam daje to i privlači nas, zapravo nas duboko privlače ta pitanja unutrini našoj. Želimo ih razumjeti, želimo ih shvatiti, želimo primiti taj, tu spoznaju, taj dar milostima i da je to nešto važno, prevažno za naš život, da bi uopće bili zdravi, da bi bili cjeloviti. Tako je sa svakim koji je rođen od duha, kaže Isus Nikodemo. Što je tako sa svakim koji je rođen od duha? Oni koji su rođeni od duha ulaze u jednu posebnu slobodu. Kao da Isus na jedan način želi u Nikodemu, ali i preko Nikodema u nama, potaknuti želju, volju čežnju za ovim novim rođenjem. Kao da želi potaknuti preko svih ovih stvari u nama tu volju, da se to dogodi u nama. I tako je sa ovom riječi, tako je sa svakim koji je rođen od duha. To znači, kao što je vjetar na jedan način slobodan, kao što ide kamo hoće, kao što on vjetar, duh zna odakle dolazi kamo ide tako je sa svakim koji je rođen od duha on uživa jednu veliku slobodu rođenje nanovo donosi mi ogromnu slobodu slobodu jedno jedno veliko duboko poznavanje i otkrivanje onih egzistencijalnih pitanja to je ono prema čemu me vodi rođenje u duhu nanovo roditi se Upita ga Nikodem u devetom redku, upita ga Nikodem kako se to može zbiti. Odgovara Isus u od desetom, odgovori mu, ti si učitelj u Izraelu pa to da ne razumiješ. Nikodemu i dalje nije jasno kako se to može zbiti. Ili kako ću do toga doći, na koji način ću to gospodine ostvariti. Vidite kako smo i mi takvi tražimo, daj mi to. Načina kako se to može zbiti. Isus će zaista dati kasnije, kroz ovu riječ, tumačenje, te svoje, ajmo reći tako, upute, kako se to može zbiti, kako se do toga može doći, da i ja postanem slobodan. Nikodem želi, dakle, biti slobodan. Nikodem želi se na novo roditi. Nikodem želi spoznati sam odakle njegov najdublji korijen i kamo ide egzistencijalno, životno to on želi, ali vidimo i da on to ne zna. Isusov odgovor je dubok. Neda da način nikodema spušta na zemlju. Ti si učitelj, pa to ne razumiješ. Drugim riječima, da bi se nikodem na novo rodio, potrebno je da bude ponizan. Potrebno je da shvati da ne razumije, da ne može razumjeti bezbog potrebno je da Nikodem siđe iz kule svoga znanja, odnosno iz jedne oholosti. Jer mi ljudi primamo duha, duh dolazi Božji i ispunja one koji su u poniznosti. Potrebno je zato da nas gospodin spusti na zemlju do istine, do poniznosti. Da se ne pouzdajemo ni u svoje znanje, ni u svoje sposobnosti, ni, toj, ni u taj ugled. Jer on je ugledan u Izraelu, Ugled, znanje može biti prepreka za novo rođenje. Bilo šta u što stavljamo svoje pouzdanje je prepreka za dolazak, za, za novo rođenje, za novo postojanje. Za, zato molimo gospodina za milost, poniznost. I ove su riječi sigurno nikodemu bile takve da su ga vodile prema poniznosti. U jedanaestom redku dalje čitamo zaista zaista kažem, ti govori Isus. Govorimo što znamo, svjedočimo za ono što vidjesmo, smo, a svjedočanstva našega ne primate. I dalje ga Isus vodi prema poniznosti, kao što vodi sve one koji slušaju ovu Božiju riječ i koji po ovim riječima i sami žele biti na novorođeni. Potrebno je čuti ove riječi. svjedočanstva našega ne primate. To znači, idem dalje korak u poniznosti da ja, da mi ne primamo Božju riječ, da joj ne vjerujemo. Mi smo duboko uvjereni kao i Nikodem da prihvaćamo Božiju riječ, da prihvaćamo Boga, da smo njegovi. Ali kaže Isus, svjedočanstva našega ne primate. To je veliki korak u poniznosti preko, preko, prema kojem Isus hoće odvesti. Da prepoznam da zapravo ne primam Božju riječ, da je ne uzimam zaozbiljno, da je ne uzimam u punini. Da priznam taj svoj grijeh, da priznam taj svoj propust, to je moje pomanjkanje. To znači, gospodine, ja zaista ne primam tvoju riječ, ne primam tvoga svjedočanstva. Nisam ga primio cjelovito srcem, kao da ga odbijam. Oprosti mi za to, gospodine. Pomozi mi da dublje razumijem. To je ono prema čemu Isus i dalje Želi odvesti nikodama i mene i tebe, prema dubljoj poniznosti, prema dubljoj istini, prema spoznaji koja donosi spas, koja je donosi novo rođenje, a to nastavljamo tumačiti u recima koji nam dolaze. Pomozi nam gospodine i vedi nas dublje u ovu istinu koja spašava naše duše.